u tom starom zavjetu, spasenja u starom zavjetu. Koje je bio glavno ime? Mojsije. Da li je to bilo loše što je Gospod izabrao Mojsija da vodi izraelski narod? Da preko Mojsija im da taj zakon i sva ta pravila? Je li to bilo loše? No! To je bilo jako dobro. Da li me razumijete? Međutim, ono što autor, apostol Pavle, Jevrejima poslanice, želio je da kaže im. Sve one stvari u čemu ste vi bili prije, samo onaj način koji je Gospod koristio da govori vašim očevima kroz stari zavjet, ono prinošenje žrtava, svećenstvo, ono otkrivenje koje je Bog Gospod davao svome narodu, zemaljska svetinja, ona vjera koju su ti ljudi imali kroz ta starozavjetna vremena, sve je to bilo dobro. Međutim, u čemu je bio problem? Sa dolaskom Isusa Krista. Mi kao kršćani dobili smo bolje otkrivenje. Dobili smo boljeg svećenika koji je po redu Melhisedekovom, sjećate se. Dobili smo bolje svećenstvo, bolje posredovanje pred Bogom. Dobili smo bolji novi zavjet. Ne samo to, nego ta stara svetinja prestala je sa svojim funkcijom. Zašto? Jer bolja svetinja koja je gore na nebu počela da funkcionira. Ne samo to. Ti naši očevi u starom zavjetu, oni su gledali u to Božje obećanje, gledali su iz daleka, u daleku budućnost. Međutim, Gospod nama je dao jednu bolju vjeru. Koju bolju vjeru? Ne samo da mi gledamo u budućnost, nego mi možemo gledati u prošlost, jer taj Bog koji je rekao da će doći, da će nam dati taj nebeski grad, on je umro na križu Golgote, platio cijenu za naše spasenje i ostavio mi tu garanciju da jednoga dana, kada on dođe, mi ćemo biti sa njime u njegovom carstvu. Mi smo dobili bolju zemlju. Živimo na ovoj zemlji. Na ovoj zemlji nije sve loše. Ali mi imamo jednu bolju zemlju. Braćo, moje sestre, ovo je u stvari svrha cjelokupne Jevrejima poslanice. Ako odete sa prvoga poglavlja do 11. poglavlja, zadnji redak u tome poglavlju je jako važan. Ja bih želio da pročitamo 39. i 40. redak. U stvari, ajde da malo čitamo od 32. redka, da malo dobijemo ukus onoga što se nalazi ovdje u ovoj poslanici. Kaže, što još da kažem? Ne bi mi nedostalo vremena kad bi stao propovjedati o Gedeonu, Baraku, Samsonu, Jeftaju, Davidu, Samuelu, prorocima. Oni vjerom su pobjedili kraljevstva, učiniše pravdu, dobiše obećanja, zatvoriše usta lavovima, ugasiše ognjenu silu, utekoše od ošlice mača, ojačaše od slabosti, posadoše junaci u boju, rastaraše tuđe vojske. Žene su po uskrsnuću ponovno zadobile svoje mrtve i tako dalje. I onda u 39. stihu apostol Pavle piše: svi su oni zbog svoje vjere stekli pohvalno svjedočanstvo, ali nisu primili obećanja. Jer je Bog nešto bolje predvidio za nas. Bog je nešto bolje predvidio za nas. Mogli da ponovim još jedan put? Bog je nešto bolje predvidio za nas, da oni ne dođu bez nas do savršenstva. Ovo je u jako kratkom vremenu ovdje izrečeno. Koja je ključna riječ ove poslanice? Riječ bolje. Ja bih želio malo da se okrenemo od ove poslanice i da malo pogledamo u naš osobni život. Da primjenimo ovu poslanicu u vremenu u kome mi živimo danas. Da primjenimo našoj osobnoj situaciji, našem osobnom životu i da pitamo sebe mnogo puta kako mi stojimo u našem odnosu sa Bogom. Mogu li da vam postavim jedno pitanje? Mi kada govorimo obično našim mladima o svijetu koji ih mami, ja moram priznati da mnogo puta
Ja sam pravio tu grešku, kazao sam mladima. Šta gledaš tamo? U svijetu nema ništa dobroga. Je li to istina? Koliko puta mi kažemo našim mladima, ne idi tamo jer tamo nema nikakve radosti. Jel nema tamo nikakve radosti? Ako nema radosti u svijetu, zašto mladi onda idu u svijet? Zato što mnogo puta možda nađu radosti tamo više nego što nađu radosti. Možda. Ja previše govorim. Braćo moj sestra, nemojmo da mislimo kad ljudi odu tamo sjednu i kad se pusti ona muzika da vam zagluši uši i kad oni uzmu one čaše i kad počnu pjevati. Hoćete mi reći, nema radosti. Mnogo puta radost je ta veća nekad počnemo one naše pjesme koje su stvorene za vrijeme srednjega vijeka i kad otežemo i rijetko kad ko otvori usta da počnu pjevati te pjesme. Jer nema radosti. Ima radosti. Da li ljudi imaju radosti kad štene novac i kad kupe ono veliko bijesno auto i kad ga počnu da ga voze? Jel ima radosti? Ima radosti. Ima li kakve radosti u svijetu? Ima. Zašto smo mi onda kršćani? Nama je sad na Endrusu počela školska godina. 2 tjedna su iza nas. Jako me iznenađuje na Endrusu neka ljepota koju osjećam. Mi smo dobili, ne znam koliko, oko 130 novih studenata koji su Master Divinity program. Oko 1/2 od njih, da sa svakim od njih porazgovarate, mogu vam pričati kakve su imali uspješne karijere u ovom životu. I odlučili su sve to da ostave, da bi se pripremili za propovjedničku službu. Kad slušam te mlade ljude, neki su mladi, neki nisu više toliko mladi, ali kad slušate te ljude, koliko su zarađivali, koliko su svaki ček dobijali svaka 2 tjedna, kakve su imale karijere, kakve su imale mogućnosti. Ja nikada od tih mladih ljudi nisam čuo, kažem, ja sam došao u propovjedničku službu zato što mi je tamo bilo loše. Bilo mi je jako tamo dobro. Međutim, odlučio sam se da Gospodu služim, da idem u propovjedničku službu. Zašto? Zato što sam u Isusu Kristu dobio nešto bolje. Riječ bolje je ključna riječ sa kojom mi možemo dobiti ovu veličinu Božjega obećanja koje nam Gospod daje. Ja bih želio, braćo moja i sestre, da vam ukažem na nešto, da mi danas živimo u jedno posebno i veličanstveno vrijeme ove naše ljudske istorije. Dok smo živjeli možda u našoj Jugoslaviji, mnogo puta ljudi koji su trebali da postanu kršćani morali su da biraju između nečega što nije bilo ništa dobro da bi prihvatili kršćanstvo. Međutim, kad dođete ovdje na ovaj kontinent, više nije bilo pitanje da li je nešto potpuno loše pa da dobijete nešto dobro, nego je pitanje što postoje mnogo dobre stvari koje se nalaze oko vas, da treba da te stvari pronetete i da ih gledate sa očima kako Gospod želi da ih se gleda i da shvatite da u Isusu Kristu, u onome evanđelju koji nam Gospod nudi kroz Bibliju, mi možemo dobiti samo nešto što je bolje. Prije nekoliko godina, otprilike 6-7 godina, bio sam u jednoj zemlji i imao sam seminar iz otkrivenja. Dok sam imao seminar, bilo je, ne znam, negdje oko 200 ljudi. To je bio cijeli tjedan, svaki dan smo imali seminar. Primijetio sam jednu osobu koja je sjedila, žena možda u svojih blizu oko 40, možda 40 do 45 godina. Sve što sam govorio, ona je uzimala zabilješke i sve je pisala. Na kraju moj zadnji seminar, zadnja 2 sata seminara bili su u subotu poslijepodne. Dok sam ja govorio ta zadnja 2 sata, primijetio sam da ona više nije bila sama. Pored nje je bio jedan jako, jako lijepi čovjek njenih godina. Kad sam vam završio ta 2 sata seminara, dok sam se tamo pozdravljao sa svima, izgleda primijetio sam njih dvoje. Ta naša sestra, ta gospođa i taj čovjek koji je sjedio pored nje, prišli su mi i zatražili su sa mnom
da imaju jedan razgovor. Rekao sam, nema, dozvolite mi samo da se sa svima pozdravim. Kad se pozdravim, onda ćemo mi sjesti porazgovarati. I na kraju otišli smo tamo u jednu sobu, bilo je dječje odjelenje. Mi smo sjeli da razgovaramo i tad je ova gospođa meni objasnila da je ona bila vođa subotne škole u svojoj crkvi. I kaže, pokušala sam da dovedem, da ohrabrim svog supruga da dođe na ovaj seminar. Međutim, on nikako nije htjeo. Ja sam mu cijelo vrijeme govorila i rekla sam mu, dođi, ima za našu crkvu još uvijek nade. Dođi da čuješ jednu stranu knjige otkrivenja koju do sada nisi čuo. Međutim, on je konstantno odbijao. On kaže, svi seminari s knjige otkrivenja su sve na istu vodu, svako drugi je loš, samo smo mi dobri. I uopće nije htio da dođe. Na kraju, pošto sam ja toliko navaljivala, odlučio je da dođe, da čuje 2 sata vaše seminara i za ova 2 sata jako se oduševio. I ona kaže, evo, to je moj uvod, a ja bih sada željela da moj suprug kaže ostatak priče. Ja sam se tada okrenuo prema njemu, nakon smo se malo upoznali, izmijenjali smo nekoliko riječi i tada je on počeo svoju priču i kazao mi je. Kaže, pastor Stefanović, želim da vam kažem, da se upoznam, ja sam starješina u mojoj crkvi. Naša crkva ima negdje oko 150 otprilike vjernika, ja sam starješina, a moja supruga je vođa subotne škole. Ja u isto vrijeme pripremam radio stanicu za našu crkvu. Svakog tjedna pripremam oko 30 minuta kratko predavanje koje se emituje na našoj radio stanici. Šta god treba u crkvi uraditi, nešto stručno uraditi, ja sam uvijek tamo aktiviran. Nikada nisam uzeo jedan dolar da naplatim za svoje aktivnosti u crkvi. Međutim, on je tad nastavio, sagnuo je svoju glavu dole u pod i kazao, međutim, vidio sam suze su mu počele izlaziti iz njegovih očiju. Kaže, međutim, niko ne zna da u stvari ja planiram da napustim crkvu. Ja, samo je pitanje da nekoliko tjedana još ću biti u crkvi i ja odlazim iz crkve. Možete misliti kad imate takav razgovor. Ja sam se skoro okamenio. Sve sam drugo očekivao, ali nisam očekivao da čujem takve riječi. I on je to završio. Vidim, suze su mu izlazile iz očiju. Vidim da mu više glas nije mogao da se čuje. I bila je tišina za jedno izvjesno vrijeme. Ja se okrenem prema njegovoj supruzi i kažem, i šta je razlog ovog našeg razgovora? U tom trenutku on je skupio malo hrabrost, podigao svoje oči i pogledao mi oči i kaže, razlog zašto smo htjeli s vama da razgovaramo, želim da vas pitam, da li ja treba da napustim crkvu ili ne? Ja kažem, prije što dam odgovor, ja bih želio da zapitam te jedno pitanje. Šta je razlog zašto ti hoćeš da odeš iz crkve? Kaže, u crkvi gdje sam ja, svako živ je licemjeran. Ljudi jedno ispovjedaju da vjeruju, a drugo rade, drugo prakticiraju. Niko mi se ne zahvali za ono što ja radim u crkvi. Za koliko se trudim. Nikom još nikada nije rekao hvala. Ali kad nešto uradim što nije dobro, 1000 kritičara u toj crkvi. Od 150 vjernika imate 1000 kritičara. Kaže, ja to više ne mogu podnijeti. Ja sam odlučio da odem iz crkve. I ponovo gleda me u oči i kaže, ja sam ovdje da pitam sad za savjet. Da li treba da napustim crkvu ili ne? Odam posljedno pitanje. Kad imate tako jednog mladog čovjeka, posljedno tako pitanje, šta on očekuje od vas? No, očekuje da ću ja sada koristiti sve argumente da ga ubijedim da ne treba da napusti crkvu. Je li tako? U tom trenutku jednu stvar što sam mogao da uradim, a to je da se u sebi pomolim. Jer to su trenuci da svaku riječ koju kažete može imati dalekosežne posljedice. I na njegovo zaprepaštenje, gledali smo jedan drugoga pravo u oči. Ja sam mu rekao, možda ti dam moj pravi savjet? Kaže, da, napusti crkvu.
Izgleda da je očekivao sve drugo da čuje osim toga. I sad njegov odbrambeni mehanizam pokrenuo se protiv mene. On prosto da je bio vrisnuo. Šta mu ja to govorim? Ja mu kažem. Rekao, jel možeš imati nekoliko minuta da me malo poslušaš? Kaže, da. Rekao, znaš šta je? Ja i moja supruga, kad smo se uzeli, imali smo jednoga staroga fiću. Služio nas je, dobro ili loše, ali sjećam se kad sam išao iz Bosanske Gradiške da posjetim svoju roditelju u Slavonskom Brodu, posle tog dnevim u Derventu da posjetim moju braću. Rijetko kad se desilo da nismo gdje stali na autoputu, da neko nije morao da šlepa. I tad smo odlučili da kupimo drugo auto i kupili smo Škodu. Ja ga pitam, jel mi možeš pomoći da razumijem zašto sam ja odlučio da kupim tu novu Škodu? Zato što sam želio da imam bolje auto. Niko ne prodaje dobro auto da bi kupio lošije, jel tako? Svako prodaje gore auto da bi kupio bolje. Jel se slažete sa mnom? O boj, vi ste jako aktivni od u crkvi. Okay. Kažem, ljudi imaju kuću. Odluče se da tu kuću sruše da bi sagradili goru kuću, jel tako? Zašto ljudi mijenjaju stvari koje su imali u prošlosti i odlučuju se za druge stvari? Zašto? Jer se nadaju da će imati bolju kuću. Ja mu kažem, ja nikada kao čovjek ne bi bio negdje gdje mogu da se, gdje bi se osjećao jako loše. I zato ti dajem savjet, ako se osjećaš jako loše, idi iz crkve, idi negdje dalje. Ali prije što tu odluku doneseš, ja bih želio da ti dam jedan drugi savjet. A on kaže, koji je to drugi savjet? Kažem, ja mnogo puta nisam bio sretan u crkvi. Mnogo puta ja sam vidio kako ljudi me nisu tretirali onako kao što bi trebali. O, mnogo puta ja sam bio kriv tome, ali nikada nisam želio da priznam tu moju krivicu. Ja sam mnogo puta razmišljao da ja trebam ići negdje dalje, da trebam otići iz crkve. I šta sam tad radio? Otišao sam kod Jehovini svjedoka. Kad dođete tamo, kako vas svi dočekaju? Niko vas ne kritizira. Sam u pravu. Svi su ljubazni. Svi vas tako.